Chanson. U tvojem vrtu malenom hladnik ubavi. Oh, kako vonja proljećem, moja ljubavi. U tvojem vrtu naranče, stabla tanana. Pod njima oriz gitare, pjesma sanana. Čuj, noć svud miri, miriše, laka, lagana. Il moja duša uzdiše, draga, dragana. Ja sjenču tvoju luđački svu noć ljubiti, ali jutrom ćeš se sa suncem ti izgubiti. U tvojem vrtu malenom hladnik ubavi. Oh, nikad više, nikada, moja ljubavi. 1916.